I prelijep pozdrav svima ljudi moji, dobrodošli u novi videoklip nakon ne znam nija koliko vremena. Obećao sam da ću snimat, jebi ga, nisam mogao, izdešavalo se nekih stvari, nebitno. Uglavnom, ekipa moja, kao što vidite po naslovu, opet kažem, sjedišta će izgleda postati kao Felge serijal, šalim se, neće. R32 sada je postao snježni kralj, šalim se. Prebačen je na zimski režim, pošto ekipa da me ne pitate kasnije kako šta. Nemam drugo auto, da njega samo imam Golfa i moram ga voziti zim i ljet. Tako da ljet, sjećate se, znači zakucanu pod Gevinde, Jotare, Felge, ovo ono priča. Sad ćete vidjeti na šta liči. Sad da me ne pitate, bez veze, inače malo se garaža promijenila, ali nebitno. Hajde, možda ćemo i to snimati. Da me ne pitate za sjedišta kako i šta. Otišao sam ljudi, kupovao sam sat neki za Golfa, nebitno. I vidio kod čovjeka sjedišta. Sjećate se da su ona moja bila u drugoj boji sjedišta, da su bila zeznuta, što su nešto, ja farbu, nešto nebitno. Ali su bila na struju. Međutim, men sad ljudi iskoče sjedišta za karavana, pošto ova nisu bila za karavana. Znate da je zadnja sjedišta, to ajko mene zna, nebitno. Padala, pošto su za kratku četvorku. Iskoče ljudi moji koža Alcantara sjedišta u fabričkom stanju, bez packe, jest da je plava Alcantara, ali imaju grijače, a moj Golf fabrički imao grijače i ljudi moji za karavana su, možete ih postaviti. Bila su jeftina, morao sam ih uzeti. Ova sjedišta što ćete vidjeti kasnije u Golfu, to su zadnja sjedišta, sljedeća posle njih samo idu R32. Znači ja ništa, posle ovih sad da nešto opet iskočim neću, jer su ova sjedišta perfekcija, dok nekad ne skupimo pare ljudi moji za R32 sjedišta. Tako da, Golf, kao Golf, dignut, zimske gume, viši profil gume, blaterce ima na sebi. Vidjet ćete. Usput da ljudi moji, ova sjedišta su ovdje iz razloga što ja sa njih skidam motorče, sve kompletno skidam da prebacim na ona svoja sjedišta. To što ova imam struju na njima, njih ću, ona će biti na prodaju, znači kao što vidite sjedišta. Koža je ok stanju, samo što znači ovo treba sredinu presvući. Ali ja znači hoću struju odavde da prebacim na svoja sjedišta, jer vidite imam sve tu kako treba. Imam i ovaj ovdje, vidite koliko je i ljepše, jebi ga, to je oprema. A kad već imam, a nemam šta pametnije raditi, tako da ću to prebaciti. A što se tiče Golfa, sad ćete i to ljudi moji da vidite. Jesmo spremni ekipa? Prije svega like, share i subscribe. A evo vam Golfa sad. Pogledajte ovo ljudi. Pogledajte na što liči guja. Usput, nazad se pratio fabričke štopke. Ovo će biti na prodaju ljudi moji za karavana lip sa senzorima, sa branikom kao što vidite. Izgleda dosta ljepše. Auspuk 1, blaterce kao što vidite. Tu su zimske fele. Vidite, pogledajte ovo. Znači kao džip sam ga razdigao. Prednje blaterce, bitno je da je Volkswagen. Uglavnom vidite njih isto dignut ko konj. Zimske gume i to je to. Naprijed je ljudi moji, nema šta. Ostala fabrika. Pogledajte mi mašine. Gledajte mi na šta ljudi ovo liči. Sad naravno kažem, pošto nemam drugo auto, morao sam ovako uraditi. Da bude dignut, jer planirao sam vam snimati kao i onda prije godinu dvije kad smo išli mi na Vlašić, kolega i ja, kad smo vozili kvadove. Tako da idem opet sa njim na Vlašić, pogledajte ga, ićemo sa njim opet na Vlašić, tako da se možemo izvezati s tim da onda kad smo išli na Vlašić je bio 1.9, sad je 3.2. Ne znam koliko ste upućeni, na autu je odrađen veliki mali servis, znači lanac zamijenut, dihtung poklopca ventila, PC ventil više ne varira i sad je mašina spremna. Pa ćemo se tokom nekadašnjih videa pozabaviti malo još izgledom motora. Ali sad konkretno mu ništa neću još raditi bar mjesec dana, jer ono iskreno nisam sad toliko pri parama da mogu to raditi, jer ekipa ovo sad što na njemu ima raditi je sve poskupo. Tako da sad ćemo se malo zezati ovaj mjesec i onda ćemo ljudi kroz mjesec i pol početi lagano opet sređivati auto za ljetnu sezonu. Koliko god brzo izgledalo ovak će prolet. 3.2 je tu. On je naoštren za zimu, a sad ćete da vidite ljudi moji sjedišta. Evo ljudi moji, prvo zadnja sjedišta da vidite. Pogledajte. Znači ljudi u perfektnom stanju sjedišta. Pogledajte ovo. Znači u perfektnom, 3 naslonjača, pošto su od karavana sad sam mogao i ovu mrežu vratiti nazad. To znate da neki karavani imaju. I pogledajte ovo ljudi moji. Pogledajte koliko je lijepo. Znači prelijepa sjedišta i kažem opet imaju i treći pojas kao što vidite. I to imaju i stvarno
sjedišta su vrh vrhova. Opet kažem, kupilo me to što ljudi moji imaju grijače i što su stvarno u perfektnom stanju, što su za karavana. Prednja nije imaju struju na sebi, zato sam ja odlučio raditi, prebacim struju na njih da imaju struju. Evo, kao što vidite, zanemarite prljavo je auto, ljudi moji, zimski je period, znači sve je prljavo. Evo prednjeg sjedišta, znači opet su profilisana, kao što vidite, i alkantara. Znači, pogledajte koliko je ljudi lijepo. Alkantara i koža opet u perfektnom stanju. Vidite. Ali opet kažem, mana je ova. To im je mana. I ovamo se vidite premješta, tako da zato ja skidam ona sjedišta da prebacimo na ova struju i onda će stvarno ljudi biti perfekcija. Isto tako i vozače, evo kažem, ne sviđam se samo što je Egija, što nisu strujna, ali eto kažem, Bog da, prepakovat ćemo to možda kroz 2-3 dana. Volan sam ljudi ja presvuko, kao što vidite, privremeno dok ne dođe R32 volan. Ručica mjenjača i ovo je ostalo sve klasika, kao što vidite. Sat, naravno, R32, puhalce i to nema šta reći. I opet, najveća prednost je zato što moj Golf, ko se sjeća iz videa, ima fabrički grijače sjedišta. Gledajte F1. A ona sjedišta nisu imala grijače, to jest imala su, ali nisu radili grijač nešto. Tako da sad grijač rade. Ne možete naravno osjetiti originalni MFD. Radi, navigacija je tu. Kao što vidite, ručica mjenjača je sad ova što sija i to imate video. Evo ga. Tek okvirno. Radi sve, tako da kožni volan, kožna sjedišta. I ovo sam ekipa nabavio, da li ste to sad vidjeli. Znači ovom se možete javiti u DM ako nekom treba, znači kožni naslonjač za Golfa 4. Kao što vidite dođe i bravica i sve. Znači ako nekom treba, javite mi se slobodno u DM. Tako da još su nam ljudi ostali samo kožni tapacir da i to uradimo, jer pogledajte ovo, ovi moji su katastrofalni, tako da i to ćemo morati uraditi. Onda će nam ljudi moji to biti, moramo zatvoriti svjetlo na suvi, onda će nam stvarno to biti perfekcija kad bude sve u koži. Znači sad su sjedišta koža alkantara, naslonjač koža, ručica, ručne koža, isto koliko vidite. Vidite da je kožna, prljava, volan koža i još trebamo znači uraditi tapacire. Sad zanimljiv detalj koji ćemo snimati. Pošto ja stvarno ljudi nisu problemni pare, ali ne mogu naći originalni alu dekor za četvorku. Kao što vidite, jedino što sam uspio naći jesu ove kvake, imam sve 4, ali ovo nije originalni alu dekor kao što vidite da sam ja to. Mislim opet to je perfektno ispalo, stvarno to sa farbu. Kao što vidite. Ali na OLX-u se pojavila ljudi moji alu folija kao replika alu dekora, tako da ja razmišljam to da uzmem i da uradimo to. Što bi trebalo stvarno biti korektno, tako da u jednom od sljedećih videa ćete vjerovatno to gledati. Da presvučemo, znači da bude sve alu kao alu taj dekor. Jer mi se to jako sviđa. Ne sviđam se tipa sad ako je plavo auto, ima alu dekor fabrički, to mi nije nešto. Ali sivo auto i sivi detalj, perfekcija. Tako da. Jedan detalj koji vam isto nisam ljudi moji pokazao jest ovo ovdje. Vraćamo se ljudi moji na BBS felge. Kao što vidite, kupio sam BBS. Iste felge su identično iste kao one zlatne što su bile kod mene, samo sam uzeo, znači sive su. Da li ćemo i ostavljati sive ili ćemo farbat, to ćemo još vidjeti. Ali uglavnom vraćamo se na BBS. Kao što vidite ovdje je znači ljudi haos. Vjerujte mi, komplikovano, nisam nikad radio ovo. Hoću da što manje moram rastavljati sjedišta, tako da vidjet ćemo na što će ispast. Da vam još jednom snimim zimskog kralja. R32. Gledajte ljudi. Tako da je sad ko brdska koza. Sad će osvajati vrhove planina. Ja se iskreno nadam da ste uživali u ovom videu, ljudi moji. Nisam vam se dugo javljao, tako da vidjeli ste šta sam radio. Iskreno se nadam da vam se video sviđa. Ja kad napakujem sjedišta na struju, bit ćete obaviješteni. A do tad, ljudi moji, mi se vidimo. Lijep pozdrav svima i ćao.